Na sajmu CroAgro predstavila se i tvrtka Frigopak iz Celja, uspješnim rješenjima za rezanje, guljenje, pranje, sušenje, vaganje, sortiranje i pakiranje svježeg voća i povrća, kao što su citrusi, jabuke, koštunjavo voće, krumpir, mrkva, luk, rajčica, krastavci i salata, i bez sumnje zainteresirala posjetitelje. Više od dva desetljeća uspješnog poslovanja tvrtke Frigopak i suradnja s brojnim svjetski poznatim proizvođačima, kao što su Grifa, New Tech i Kronen, osiguravaju potpunost ponude za cjelokupan proizvodni proces, od predobrade pa sve do pakiranja. Naglasimo i kako stručni tim tvrtke Frigopak klijentima osigurava prilagodbu projekta njihovim željama i potrebama, kao i kompletnu realizaciju, od planiranja pa sve do završne faze, kada se projekt implementira i započinje radni proces. Nema sumnje kako automatske linije za čišćenje, pranje, rezanje, guljenje, sušenje, poliranje, vaganje te mehaničko kalibriranje i optičko sortiranje voća i povrća, kao i spremnici sortirane robe te transportne trake, predstavljaju najmodernija tehnološka rješenja za optimalizaciju proizvodnje, što u konačnici podiže razinu učinkovitosti i doprinosi ekonomskoj isplativosti. Zaključimo, više od 100 uspješnih instalacija tijekom 20 godina, te prisustvo tvrtke Frigopak na tržištima Nizozemske, Češke, Mađarske, Rumunjske, Bugarske, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine te Srbije, kao i državama Bliskog istoka, dokaz su kvalitete i ispravnog poslovnog promišljanja. Tvrtka Frigopak postala je sinonim za stabilnog poslovnog partnera, a sve navedeno potvrdilo je i iznimno uspješno izlaganje na ovogodišnjem zagrebačkom sajmu CroAgro.